ja, pošto sam bio 4 dana u Švicarskoj, znam, rekli su mi suradnici da je momčad u jako dobrom stanju, da su trenirali jako angažirano, da sve što ono što smo planirali smo proveli ovaj tjedan. Naravno da je atmosfera odlična, ali bila je uvijek odlična i kad smo gubili, tako da s te strane nema problema. Svi su na dispoziciji, imamo jednu utakmicu u kojoj je domaćin pod određenim pritiskom u vezi bodova na tablici i očekujem, kao i svako kolo, očekujem tešku utakmicu naravno, ali mi znamo kako ćemo se postaviti danas u razgovoru s dečkima, sada prije ove presice i sad na terenu ćemo se dogovoriti, a sutra ćemo točno odlučiti ko će početi i kad malo ja osjetim ekipu danas na terenu, onda ću točno znati s kim ćemo sutra krenuti. Dobro se sjećamo, treće kolo ovog prvenstva, Inter je bio u Gorici, 2-1 je Gorica vodila, na kraju 3-2 poraz. Može li ta utakmica biti jedan dodatni motiv možda za naši igrači? Pa ja se nadam da će nam biti dodatni motiv, svi znamo šta se tada izdogađalo. Inter je na kraju zasluženo pobjedio jer su vjerovali do kraja, ali mislim da su se danas malo okolnosti promijenile nakon ovih 11 kola i ja očekujem totalno drugčiju utakmicu jer ova ekipa je naša narasla i totalno drugčije sad igra odnosno na početak sezona. Biće utakmica sigurno teška kao i svaka druga, mislim, to su dosta izjednačene ekipe, svaka utakmica nijansa odveće, njima gori doslovno pod nogama, tako mi ćemo ići naravno na pobjedu, dat ćemo sve od sebe pa ćemo vidjeti što će biti. Yes, of course I remember the third round against this team and we've got a good lesson from this game because we were winning and then we didn't hold the score. But we learned from it and I think we're ready to show what we can do and we go game by game. So I know every team now in this league how they play. So I think we are prepared and we'll see tomorrow.